U sljedećim epizodama serije Daleki grad, Sadakat, odlučna u namjeri da uništi vezu između Cihana i Alije, prijeći će sve granice i unajmiti muškarca kako bi inscenirala kompromitirajuću situaciju s Alijom u hotelskoj sobi. Cihanova majka ponudit će Aliji aromatični čaj s umirujućim djelovanjem, a mlada djevojka na kraju će nasjesti na plan ne sumnjajući ni u što. Ubrzo nakon toga, Sadaka će obavijestiti Cihana da je Aliji loše, te će mladić odmah otići kako bi joj pomogao. No, kada uđe u sobu, pronaći će Aliju u krevetu s drugom osobom. Unatoč tome, Alija će uspjeti dokazati svoju nevinost i pokazati da je sve organizirala Sadakat. Bijesan, Cihan će uzeti svoje oružje i uperiti ga izravno u svoju majku. Ono što će učiniti potom ostavit će sve u šoku. Ostavite već sada svoj like na videozapisu ako biste željeli da Alija i Cihan imaju sretan kraj. Sve će početi kada Sadakat odluči zauvijek rastaviti Cihana i Aliju. Do tog trenutka, njihova veza ostaće tajna jer će i dalje pokušavati od svih sakriti što osjećaju jedno prema drugome, no Sadaka će otkriti istinu tijekom neočekivanog susreta s Mine. Mine će ući u sobu u kojoj Sadakat sjedi na kauču. Matrijarhica će je pogledati s podozrenjem i hladnim glasom upitati: "I što radiš ovdje, Mine?" Mine će ostati mirna, iako osjeća Sadakatinu iritaciju. "Došla sam s tobom razgovarati o Cihanu i Aliji. Misliš da si ih uspjela razdvojiti, ali varaš se. Opet su zajedno." Sadaka će odmahnuti glavom, vidno uzrujana. Što bi se tu imalo reći? Alija više nije dio života mog sina. Cihan je to već trebao shvatiti. Mine će uputiti osmijeh bez radosti. "Upravo tu griješiš, Sadakat. Opet su zajedno i ovoga puta to skrivaju od svih." Sadaka će ustati s kauča, oči u koje sjaje od bijesa. "Što to govoriš? To je nemoguće. Cihan ne bi učinio tako nešto nakon svega što se dogodilo." Mine će spojiti ruke ispred tijela i zadržati čvrst stav. "Vidjela sam vlastitim očima, bili su zajedno, sretni, kao da se ništa nije dogodilo. Najgore je što me Cihan ponovno odbio. Ne želi ništa sa mnom." Sadaka će okrenuti lice pokušavajući kontrolirati svoj bijes. "Ne može biti. Nakon svega što sam učinila da udaljim tu ženu, Cihan joj se opet vratio." Mine će prići Sadakat. Njezin glas postaće tiši, ali pun namjere. "Znam kako se osjećaš, Sadakat. Ni ja ih ne želim vidjeti zajedno, zato sam ti došla ponuditi svoju pomoć." Sadaka će je sumnjičavo pogledati izravno u oči. "Ti mi želiš pomoći. A zašto bi mi trebala tvoja pomoć, Mine?" Mine će se ponovno osmjehnuti, ovoga puta s opasnim sjajem u očima, "I zato što znam kako pogoditi Aliju, znam gdje boli i spremna sam učiniti sve što je potrebno da ih zauvijek razdvojim." Sadaka će nekoliko sekundi promatrati Mine, kao da pokušava shvatiti njezine prave namjere. Zatim će odgovoriti s prijezirom: "Zbilja misliš da bih prihvatila pomoć od nekoga poput tebe? Žene koja misli samo na sebe." Mine se neće dati pokolebati. Njezine oči ostaće čvrsto uprte u Sadakat. "Misli o meni što hoćeš, ali znaj da sam ovdje jer obje želimo istu stvar. Ja želim Cihana, a ti želiš Aliju podalje od njega. Možemo si pomoći." Sadaka će duboko udahnuti. Biće jasno da su je Minine riječi dotaknule, ali matrijarhica to još neće htjeti pokazati. "Za sada mi ne treba tvoja pomoć. Izađi iz moje kuće." Mine će ostati iznenađena, ali neće inzistirati. Samo će se okrenuti i otići. Prije nego što izađe iz sobe, pogledat će Sadakat posljednji put i reći: dobro razmisli o onome što ti govorim. Kad se predomisliš, znat ćeš gdje me možeš pronaći." Mine će izaći, a Sadaka će ostati sama. Matrijarhica će početi hodati po sobi razgovarajući sama sa sobom. "Nikada neću prihvatiti pomoć žene poput Mine. Ako misli da će ostati s Cihanom, jako se vara." Nakratko će zastati, a oči će joj zasjati od odlučnosti. "Sada točno znam što moram učiniti kako bih se riješila Alije." Dok Sadakat ostaje sama u sobi, obuzeta bijesom saznanjem da su se Cihan i Alija ponovno zbližili, Mine će biti u drugom kutu kuće, stojeći pokraj prozora i pokušavajući obuzdati poniženje koje je peklo u njoj.
ušla je u tu vilu vjerujući da će Sadakat, barem iz interesa, prihvatiti njezinu pomoć. No, još će se jednom osjećati kao netko tko je potrošan, kao žena koju su svi koristili kada im je odgovaralo, a zatim je odbacivali kada im više nije bila potrebna. Cihanovo odbijanje i dalje je boljelo, ali Sadakatin prijezir pretvorit će tu bol u puno opasniju pobunu. Mine će prekrižiti ruke i promatrati prazan hodnik očiju punih gnjeva. Sve ovo vrijeme moja me vlastita obitelj prezirala kao da nikada nisam bila dovoljno dobra. Zatim me Cihan zamijenio Alijom, kao da sve što sam proživjela uz njega nema nikakvu vrijednost. A sada me čak i Sadakat, koja bi trebala biti toliko očajna da prihvati bilo kakvu pomoć protiv te žene, gleda kao da sam nebitna figura u njezinoj igri. Ne, to mi se više neće događati. Naučila sam lekciju na najgori mogući način i sada ću ja sve preokrenuti, reći će u sebi, tiho govoreći kako je nitko ne bi čuo. Malo po malo, Mine će dopustiti da se bol pretvori u kalkulaciju. Umjesto da odmah napusti vilu, odlučit će ostati u blizini, dovoljno skrivena kako bi promatrala Sadakatine kretnje bez privlačenja pažnje. Shvatit će da matrijarhica nikada ne bi odbila ideju da razdvoji Cihana i Aliju, odbila je samo podijeliti kontrolu nad planom. To će biti dovoljno da Mine shvati kako mora djelovati sama, dopuštajući Sadakat da vjeruje kako ima sve pod kontrolom, dok ona iza njezinih leđa priprema nešto još veće. Tihih koraka krenut će hodnikom i približiti se najintimnijem dijelu kuće. Nekoliko minuta kasnije, Sadakat će biti u svojoj sobi, krećući se ishaurno i uzrujano. Na krevetu će pažljivo biti razbacani neki Alijini predmeti, kao da je matrijarhica iskoristila njezinu odsutnost kako bi sve pretražila bez ostavljanja očitih tragova. Sadakat će otvarati male kutijice, dodirivati marame, presavijene papire i osobne stvari, tražeći bilo što bi mogla upotrijebiti protiv Cihana. Izvana, djelomično skrivena iza odškrinutih vrata, Mine će pažljivo promatrati svaki njezin pokret, shvaćajući da žena koja ju je upravo izbacila već radi točno ono za što je tvrdila da joj ne treba pomoć. Sadakat će uzeti malu starinsku kutiju i nestrpljivo je otvoriti, ali unutra neće pronaći ništa osim običnih predmeta. Njezina nervoza će rasti pa će odgurnuti neke predmete u stranu, govoreći sama sa sobom sa sigurnošću netkoga tko vjeruje da ima pravo zadirati u tuđe živote, i Alija se uvijek prikazuje tako snažnom, tako ispravnom, tako superiornom u odnosu na sve nas, ali svaka žena čuva nešto, usput spomenu, slabost koja se može pretvoriti u oružje. Ako pronađem bilo što o Boranu, bilo koji detalj koji dokazuje da ona i dalje živi kao zarobljenica prošlosti, Cihan će drhtati od bijesa. On može podnijeti mnogo toga, ali nikada neće prihvatiti da bude samo sjena u njezinom životu. Mine će zadržati dah čuvši Boranovo ime. To je bila prva uistinu zanimljiva figura koja se pojavila pred njom. Sadakat će nastaviti pretresati Alijine stvari, a što manje bude pronalazila, to će njezin više raditi u drugom smjeru. Odjednom će se zaustaviti ispred radnog stola, dodirnuti nekoliko praznih papira i polako se osmihnuti, kao da je pronašla puno bolji izlaz od bilo kojeg stvarnog dokaza. Mine će odmah primijetiti tu promjenu u izrazu lica i shvatiti da Sadakat ne mora pronaći ništa stvarno jer se spremala nešto lažirati. Sadakat će sjesti za radni stol i pažljivo uzeti papir, sada potpuno obuzeta okrutnom idejom. Ako uspomena ne postoji, ja ću je stvoriti. Napisat ću pismo kao da ga je Alija napisala Boranu nakon nesreće, pismo puno nostalgije, krivnje i priznanja koja nijedan muškarac ne bi mogao pročitati, a da ne izgubi kontrolu. Cihan će pronaći ove riječi i povjerovat će da ga Alija nikada nije uistinu voljela. Osjećat će se iskorišteno, prevareno i poniženo. Kada se to dogodi, neće postojati tajni poljubac, obećanje niti osjećaj koji bi ih mogao spasiti, reći će Sadakat hladnim tonom prinoseći olovku papiru. Mine će i dalje stajati nepomično u hodniku, ali oči će joj zasjati od interesa. Sadakat će početi polako pisati, birajući svaku riječ kao da priprema ranu po mjeri za Cihana. Zamislit će Aliju kako priznaje da nitko nikada neće zauzeti Boranovo mjesto, da čak ni Cihan ne bi bio dovoljan da popuni prazninu koja je ostala iza njega te da Cihanova prisutnost u njezinom životu nije ništa drugo do prikladna razonoa kako bi lakše podnijela samoću. Svaka rečenica koju Sadakat osmisli imat će namjeru pretvoriti ljubav u poniženje, a Mine će shvatiti da bi to pismo moglo uništiti Aliju, ali bi isto tako moglo uništiti i Sadakat ako se upotrijebi u pravom trenutku. Sadakat će nastaviti pisati, zadovoljna vlastitom okrutnošću. Cihan mora pročitati da ne služi ničemu osim popunjavanju njezinog vremena.
Mora osjetiti da ga Alija gleda i misli na Borana. Mora povjerovati da je, dok se on suprotstavljao vlastitoj obitelji zbog te žene, ona u srcu čuvala drugog muškarca. To će biti dovoljno da se slomi svako povjerenje koje još postoji među njima. A kada se Cihan udalji, Alija će ostati sama, bez snage i bez mjesta u ovoj kući, reći će matrijarhica dok ponovno čita nekoliko redaka i popravlja rukopis kako bi izgledao nježnije. Mine će polako staviti ruku u torbu i dodirnuti mobitel, već počinjući oblikovati vlastiti plan. To lažno pismo moglo bi biti korisno, ali Boranovo ime otvorit će još veću mogućnost. Sjetit će se jedne stare informacije, kontakta sačuvanog iz koristi, nekoga tko bi se mogao pojaviti u pravom trenutku kako bi izazvao pravi kaos u životima Cihana, Alije i Sadakat. Diskretan osmijeh pojavit će se na njezinom licu jer će se po prvi put te večeri Mine prestati osjećati odbačeno i početi osjećati moćno. Kako je sudbina divna. Sadakat misli da stvara najjače oružje protiv Alije, a i ne sluti da mi je upravo predala puno bolju ideju. Pismo može uzdrmati Cihana na nekoliko dana, ali osoba koja se vrati u pravom trenutku može uništiti mir svih njih. Spletom okolnosti imam kontakt nekoga tko će, ako se sada pojavi, pretvoriti ovu kuću u pravi kaos. I ovoga puta Sadakat me neće tretirati kao da sam beskorisna, jer kada shvati što sam učinila, bit će prekasno da mi oduzme kontrolu iz ruku, šapnut će Mine u sebi, promatrajući matrijarhicu posljednji put. Sadakat će pažljivo presaviti pismo i spremiti ga u ladicu, još uvijek planirajući gdje bi ga trebala staviti kako bi ga Cihan pronašao ne sumnjajući u njegovo podrijetlo. Mine, shvativši da je vidjela dovoljno, tiho će se udaljiti niz hodnik. Njezini koraci bit će lagani, ali njezin radit će ubrzano. Više nije željela samo razdvojiti Cihana i Aliju, htjela je dokazati da može manipulirati i Sadakat s jednakom lakoćom s kojom je ona prezirala nju. Izlazeći iz vile, Mine će uzeti mobitel, potražiti stari kontakt i zahladnjelim osmijehem gledati ime na ekranu, sigurna da sljedeći potez više neće pripadati matrijarhici, nego njoj. Nekoliko minuta kasnije, Sadakat će ponovno stajati ispred radnog stola, držeći u rukama pisma koje je pripremila, s hladnim zadovoljstvom u pogledu. Rukopis će biti pažljivo imitiran. Papiri će imati dovoljno tragova da izgledaju staro, a svaka rečenica bit će osmišljena tako da pogodi Cihana točno tamo gdje je najranjiviji. U tišini će ponovno pročitati nekoliko ulomaka, zamišljajući lice svoga sina dok bude vjerovao da ga Alija nikada nije uistinu voljela. Zatim će istrgnuti dijelove jednog od papira, razbacati komadiće po podu hodnika, a ostatak ostaviti na radnom stolu u Cihanovoj sobi, kao da ga je netko pokušao na brzinu sakriti. Sadakat će hodati po sobi promatrajući rezultat svoje zamke, pazeći da papiri izgledaju kao da su ostavljeni iz nepažnje. Zatim će urediti ladicu, pomaknuti stolac nekoliko centimetara u stranu i ostaviti posljednji dio pisma dovoljno vidljivim da izazove znatiželju. Sada samo treba čekati. Cihan će slijediti ove komadiće kao netko tko slijedi trag koji je ostavila sama sudbina. Kada pročita ove riječi, neće vidjeti laž. Vidjet će poniženje kojeg se najviše boji. Alija će biti uništena sumnjom i prije nego što se uspije obraniti, reći će u sebi prije nego što izađe iz sobe. Ubrzo će Cihan stići u hodnik i primijetiti nekoliko komadića papira razbacanih u blizini vrata. U početku će se namrštiti, ne razumijevajući taj nered. Kada se sagne da pokupi prvi komad, prepoznaće rukopis iznimno sličan Alijinom i osjetit će kako mu se cijelo tijelo stavlja u stanje pripravnosti. Tko je ovo ostavio ovdje? Sadakat. Netko je dirao moju sobu. Na podu su istrgnuti papiri i želim odmah znati tko je ušao ovamo dok sam bio vani, i povikat će Cihan čvrstim glasom, već hodajući prema unutrašnjosti sobe. Slijedit će trag koji čine komadići papira sve dok na radnom stolu ne pronađe gotovo cijelo pismo. Ruke će mu biti napete dok bude spajao dijelove i pokušavao složiti rečenice. Što bude više čitao, to će mu se izraz lica više mijenjati. Lažne riječi učiniti će da izgleda kao da je Alija pisala Boranu nakon nesreće, priznajući da nitko nikada neće zauzeti njegovo mjesto, da Cihan nikada neće biti dovoljan te da je njegova prisutnost služila samo kao razonoa za podnošenje samoće. Cihan će ostati nepomičan stajati ispred radnog stola, obuzet tihim bijesom koji je rastao u njemu. Sadakat će se pojaviti na vratima s pažljivo odglumljenim opuštenim izrazom lica, pretvarajući se da je iznenađena što vidi sina u takvom stanju. Cihane, što se dogodilo? Čula sam te kako me zoveš i došla sam vidjeti treba li ti nešto.
Zašto tako stojiš i gledaš u te papire? Lice ti je potpuno drugačije, sine moj. Što god da je, razgovaraj sa mnom prije nego što doneseš bilo kakvu ishitrenu odluku, reći će približavajući se polako. Cihan će podići pismo drhtavim rukama i glasom punim razočaranja reći, i Alija nije osoba koja sam mislio da jest. Sve sam prošao zbog nje. Svađao sam se s vlastitom obitelji, ignorirao svako upozorenje i vjerovao da je ono što postoji među nama pravo. Ali ako je ovo ona napisala, onda sam bio samo budala. Ona nikada nije ostavila Borana u prošlosti. Bio sam samo netko tko je poslužio da popuni mjesto muškarca kojeg nikada nije uspjela zaboraviti, reći će on, ne primjećujući diskretan sjaj zadovoljstva u majčinim očima. Sada kad će mu prići još bliže, kao da ga želi utješiti, ali njezin glas imaće hladnoću nekoga tko hrani ranu koju je upravo otvorio. Voljela bih da nikada nisi morao proći kroz ovo, Cihane, ali možda je bolje otkriti istinu sada nego nastaviti živjeti u zabludi. A nažalost, to nije sve. Pronašla sam još nešto što možda objašnjava zašto se Alija uvijek činila tako distanciranom kada si joj pokušavao prići, reći će vadeći iz mape sliku koju je sama montirala. Cihan će uzeti fotografiju i lice će mu se odmah stvrdnuti. Na slici će se Alija pojaviti na hotelskom krevetu, dok će muška odjeća biti sugestivno bačena po podu. Sada kad će promatrati svaku njegovu reakciju, shvaćajući da bijes već nadvladava razum. Znam da je bolno ovo gledati, ali morao si znati. Možda se ta žena poigravala sa svima nama od samog početka. Možda je koristila tvoje osjećaj krivnje, tvoju zaštitu i tvoju ljubav kako bi ostala blizu obitelji, dok je tajila stvari koje nijedan muškarac ne bi prihvatio i reći će tihim glasom. Cihan će stisnuti dio pisma među prstima i duboko udahnuti pokušavajući kontrolirati eksploziju koja je preuzimala kontrolu nad njim. Ako Alija misli da od mene može napraviti sprdačinu u moje vlastitoj kući, onda se vara. Večeras će biti večera i svi će čuti što je napisala. Svi će vidjeti ovu sliku. Neće se skrivati iza suza, objašnjenja ili šutnje. Ako me prevarila, bit će raskrinkana pred svima i reći će, ne primjećujući da je sada kad već dobila točno ono što je htjela. Kasnije, tijekom večere, svi će biti okupljeni za stolom. Alija će primijetiti da je Cihan od samog početka drugačiji, distanciraniji, hladniji i nesposoban pogledati je, a da ne pokaže bijes. Sada kad će sjediti mirno, promatrajući kako napetost raste kao da je samo promatrač. I Mine će biti prisutna, ali njezina šutnja bit će proračunata. Ona će znati da sada kad vjeruje kako upravlja večeri, ne sluteći da pravi preokret tek slijedi. Cihan će polako ustati držeći pismo i sliku pred svima. Alija će ostati zatečena vidjevši ga u takvom stanju, dok će ostali gosti pokušavati shvatiti što se događa. Danas ću svima pokazati tko je zapravo Alija. Dok sam ja vjerovao u nju, dok sam se suprotstavljao svojoj obitelji i išao protiv svih zbog ovog osjećaja, ona je čuvala priznanja za Borana i skrivala se iza slike povrijeđene žene. Ovo pismo i ova fotografija pokazuju da možda nikada nisam bio ništa više od prikladne razonode u njezinom životu, i reći će buntovnim tonom. Alija će nekoliko sekundi ostati bez reakcije, gledajući pismo i fotografiju, ne prepoznajući ništa od toga. Oči će joj se napuniti suzama, ali glas će joj biti čvrst kada uspije odgovoriti. Cihane, ja nisam napisala ovo pismo. Nikada ne bih rekla takve riječi o tebi. Nikada nisam koristila tvoju ljubav kao razonodu i nikada nisam bila u toj hotelskoj sobi. Netko je sve ovo pripremio kako bi uništio ono što postoji između nas, i ako me uistinu poznaješ, moraš me barem saslušati prije nego što povjeruješ u dokaz koji se pojavio baš kada nas je tvoja majka htjela razdvojiti, i reći će ona. Prije nego što Cihan odgovori, vrata sale će se otvoriti i pojavit će se Mine s Boranom u sebe. Njegova prisutnost izazvat će trenutni šok. Svi će se okrenuti u istom smjeru, dok će Sadakat na trenutak izgubiti svoju smirenu ekspresiju. Baren će ući umorna lica, ali dovoljno čvrst da se suoči s cijelim stolom. Alija govori istinu. Ovo pismo nije napisala ona, a ova fotografija je napravljena kako bi se prevarilo Cihana. Sve ovo vrijeme bio sam podalje i promatrao što se događa u ovoj kući preko informacija koje mi je slala Mine, i točno znam tko je pokušavao pretvoriti ljubav u sumnju, a lažu u dokaz, i reći će on. Cihan će ostati šokiran vidjevši Borana pred sobom. Bijes, šok i osjećaj izdaje pomiješat će se na način koji je nemoguće kontrolirati.
Baren će pogledati izravno u Sadakat i nastaviti govoriti ne ostavljajući joj vremena da izmisli izlaz. Sadakat je iskoristila moje ime, iskoristila je usput spomenu na ono što ste mislili da ste izgubili i pokušala staviti lažne riječi u Alina usta. Ali Mine me pozvala jer je znala da samo netko povezan s ovom pričom može razotkriti ovu farsu pred svima. Vratio sam se jer sam se umorio gledajući kako se ova obitelj uništava manipulacijama, dok svi vjeruju da se bore sami, reći će on. Cihan će brzim pokretom posegnuti za oružjem, obuzet bijesom koji će prestrašiti sve za stolom. Alija će ga pokušati zazvati, ali on će već imati podignuto oružje, gledajući u Sadakat, Mine i Borana, kao da više ne zna kome može vjerovati. Pucanj će uslijediti prije nego što ga itko uspije spriječiti. Taj pucanj neće pogoditi samo sliku na zidu, već i posljednju iluziju zajedništva koja je još postojala u toj kući. Cihan će polako spustiti oružje, teško dišući dok gleda uništeni portret. Baren će stajati nepomično pokraj Mine, spreman otkriti još više. Od danas je gotovo. Gotova je laž, gotova je kontrola i gotova je ova obitelj koja se pretvara da još uvijek postoji mir tamo gdje je ostala samo manipulacija. A sada ekipo, mislite li da je bio pravi junak? Što mislite o savezu između Alije i Cihana? Napišite svoje odgovore u komentarima i iskoristite priliku da mi kažete iz kojeg grada ili regije dolazite. Upravo vam se pojavljuje još jedan iznenađujući video o seriji. Kliknite na njega kako biste ga pogledali i pretplatite se na kanal kako biste primali sve videozapise objavljene nakon serije.